sestre, dragi vjernici, sve vas srdačno pozdravljam na ovu današnju treću uskrsnu nedjelju, gdje ćemo ovdje iz naše crkve u Kamberi prenositi svetu misu. Pod ovom svetom misom danas molit ćemo se za pokojnoga Stanke Gadžić po nakani obitelji Sever, za pokojnoga Grgura i Katarinu Market, Davida, Patrišu i Barbaru Simpson po nakani Jasne i Malkoma, za pokojnoga Dragu Rezu, Dragicu Sadek Rezo i sve pokojni iz obitelji Rezo po nakani Jure i Mire Rezo, za sve pokojne u obitelji Pegić i Šutulović po nakani Bare Šutulović, za sve pokojni iz obitelji Krstitović i Golubić po nakani Martina i Đurđe Golubić, za pokojnoga Vida i Janku Galović po nakani Singna Branka i obitelji, za pokojnu Matiju Kuljanac po nakani supruga i djece, te za pokojnoga Veljku, Đurđu, Rudolfa i Rudolfa Belačić i sve pokojni iz obitelji Fruk po nakani Ivana Belačić. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. U današnjem evanđelju slušat ćemo razgovor dvojice Isusovih učenika na putu u Emaus. Isus im se na tom putu pridružuje i počinje s njima raspravljati o svim događajima koji su se proteklih dana dogodili u Jeruzalemu. I upravo onim te događaje želi pojasniti kroz Sveto pismo, kroz ono što su već proroci navijestili. I mi smo pozvani da događaje oko svoje vjere iščitavamo upravo kroz Sveto pismo, kako bismo na tom putu mogli biti otvorena srca, kako bismo u Svetom pismu, u prorocima, u riječi Božjoj mogli prepoznati uskrsnog Krista. Na početku svete mise pokajmo se za sve grijehe i propuste. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišljom, riječju, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. I na zemlji ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslovljamo te, klanjamo ti se, slavimo te.
Pomolimo se. Bože, nek se tvoj narod vazda raduje što si mu obnovio mladost duha. Vratio si mu dostojanstvo svojih sinova i kćeri. Utvrdi ga u nadi da će uskrsnuti. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Amen. Čitanje dijela apostolskih. Na dan Pedesetnice ustade Petar zajedno sa jednostoricom, podiže glas i prozvori: Židovi i svi što boravite u Jeruzalemu, ovo znajte i riječ mi poslušajte. Isusa Nazarečanina, čovjeka kojega Bog pred vama potvrdi silnim djelima, čudesima i znamenjima, koja, kao što znate, po njemu učini među vama, njega predana po odlučenom naumu i promislu Božjem, po rukama bezakonika razapeste i pogubiste. Ali Bog ga uskresi, oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime ovlada. David doista za njih kaže: Gospodin mi je svaka pred očima, jer mi je s desna da ne posrnem. Stok mi se raduje srce i kliče jezik, pa i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, niti dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, ispuniti me radošću lica svoga. Braćo, dopustite da vam otvoreno kažem: praotac je David umro, pokopan je i eno mu među nama groba sve do današnjeg dana. Ali kako je bio prorok i znao da mu se zakletvom zakle Bog, plod utrobe njegove posaditi na prijestolje njegovo, unaprijed je vidio i navijestio uskrsnuće Hristovo. Nije ostavljen u podzemlju, niti mu tijelo truleži ugleda. Toga Isusa uskrisi Bog. Svi smo mi tomu svjedoci. Desnicom dakle Božom uzvišen, primio je od Oca obećanje Duha Svetoga i izbio ga, kako i sami gledate i slušate. Riječ Gospodnja. Pokaži mi, Gospodine, stazu života. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Gospodinu rekao: Ti si moj gospodar, Gospodin mi je baština i čaša, ti u ruci držiš moju sudbinu. Blagoslivam Gospodina koji me svjetuje, da me i noću srce opominje. Gospodin mi je svakda pred očima, jer mi je s desna da ne posrnem. Stok mi se raduje srce i kliče duša, pa i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, puninu radosti lica svoga, sebi s desna blaženstvo vječno. Čitanje prve poslanice svetoga Petra apostola. Ljubljeni, ako ocem nazivate njega koji nepristrano svakoga po djelu sudi, vrijeme svoga proputovanja proživite u bogobojaznosti. Da znate da od svog ispraznog načina života, što vam ga oci namješe, niste otkupljeni ničim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista jaganca, nevina i bez mane. On bijaše do duše, predviđen prije postanka svijeta, ali se početova na kraju vremena radi vas, koji po njemu vjerujete u Boga, koji ga uskrisi od mrtvih, te mu dade slavu, da vjera vaša i nada bude u Bogu. Riječ Gospoda. Alleluja.
po Luki. Slava tebi, Gospodine. Onog istog dana, prvoga u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala su u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobom o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima, ali prepoznati ga bijaše uskraćeni njihovim očima. On ih upita: što to putem pretresete međusobom? Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleopa odgovori: zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će: što to? Odgovore mu ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok, silan na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom. Kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđen na smrt, te ga razapeli. A mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim svega toga, ovo je već treći dan što se to dogodilo. A zbuniše nas i žene neke od naših. U praskozorje bijahu na grobu, ali nisu našla njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im: obezumni srca spora da vjerujete što god su proroci navijestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi, te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači što u svim pismima ima o njemu napisano. U to se približe u selo kamo su išli, a on koda htjede dalje, no oni navaljivahu: ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze i kruh, izreče blagoslov, razlomi, te im davaše. U to im se otvore oči, te ga prepoznaše, a oni im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome: nije li gorilo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem. Nađoše okupljeni 11 i one koji bijahu s njima. Oni im rekoše: doista uskrsnu Gospodin, i ukaza se Šimunu. Na to oni pripovjede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima Svetog Evanđelja izbrisali se naši grijesi. Današnje Evanđelje, kako smo mogli čuti, opisuje nam put dvojice Isusovih učenika u selo Emaus, koje se nalazilo nedaleko od Jeruzalema. Na tom putu učenici su raspravljali o svemu onome što se dogodilo proteklih dana u Jeruzalemu, posebno o događajima oko njihovog učitelja, koji je završio na križu. I upravo iz tog događaja, razgovarajući u njihovim očima sa strancem, učenici djeluju bezizlazno. Djeluju kako su izgubili svu nadu, jer, kako kaže, oni su se nadali da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. U njihovim očima Mesija je trebao biti onaj ko će ih vojno osloboditi i uspostaviti kraljevstvo. I sva svjedočanstva koja su evo
drugi učenici koji su bili na grobu prenijeli, posebno žene koje su im prenijele događaje u uskrsnuću, nisu im djelovala obećavajućima. Iako su bili uz Isusa cijelo vrijeme, iako su njegovi učenici, ali nisu uspjeli dokučiti u potpunosti Isusovu poruku, to jest njegovu poruku njegova života, a ujedno i poruku Evanđelja. I mi smo često, poput Isusovih učenika, imamo pretpostavke kako bi nešto ili zašto bi nešto trebalo biti. I onda, ako nije to onako kako bismo mi očekivali, često puta se razočaramo, dolazimo do razočarenja i smatramo kako je naša ideja, naš projekat, ono za što smo se borili i u što smo vjerovali, jednostavno propalo. Kroz današnju poruku Evanđelja, to jest kroz poruku prepoznavanja Isusa u Emausu, poručuje se zapravo nama ljudima način vjerovanja. Ukazuje se koje naravi kršćansko vjerovanje. Bog se objavljuje preko čovjeka, preko utjelovljenja, ali i preko služenja drugim ljudima. Kad god lomimo krug s drugima, i mi smo na Božjem putu. Ovim se načinom potvrđuje realnost kršćanskog vjerovanja. Lomljenje kruha znači dijeljenje životnih briga na zajednički način. Znači razumijevanje drugoga u njegovim životnim problemima. Znači prihvaćanje čovjeka odbačenoga. Znači ljubiti svoga bližnjega. Druga poruka koja je također u današnjem evanđelju jako važna i na koju evanđelje nam stavlja naglasak, jest razumijevanje riječi Božje, razumijevanje pisma koje su nam evo ostavili i proroci, a na poseban način za nas vjernike kršćane je važan Novi Zavjet Evanđelja. U onom trenutku u kojem smo kao ljudi, a posebno kao vjernici, otvorena srca i gdje s ljubavlju prijeđemo Kristu i čujemo njegovu riječ, nama se odjednom prosvijetli, nama biva jasno zašto je život ovakav kakav jest, zašto se stvari u životu, u svijetu oko nas baš i ne odvijaju onako kako bismo mi htjeli ili željeli, nego upravo sve ima svoj jedan drugi smisao i cilj. Jer upravo se i kroz naš život ispunja riječ Božja, ispunja se Sveto pismo. I na to smo kao vjernici pozvani osluškivati riječ Božju, slušati poruku iz Evanđelja, slušati poruku iz Svetoga pisma i svega onoga što nas evo Isus uči i što nam želi osvijestiti i staviti nam na srce. Isusovim uskrsnućem otvaraju nam se oči za Božji zahvat u našem životu. Oči za razumijevanje spasenja i milosnoga dara kojim nas Bog obdaruje. Uskrsnućem nam se otvaraju oči za Božju ljubav kojom nas je otkupio šaljući nam svoga Sina, kao što je obećao, da mi poput učenika otkrivamo snagu te iste ljubavi i u Božjoj riječi i u blagovanju eukaristijskog kruha.
Zato, braćo i sestre, potrebno je da kao vjernici uvijek budemo svjesni da je smisao punine razumijevanja Isusovog uskrsnuća je zapravo u razumijevanju njegove riječi, ali isto tako evo i u blagovanju nebeskog kruha za koji smo evo kroz ovo vrijeme u kojem se nalazimo uskraćeni. Stoga nam je važno razumjeti Isusovu poruku, da ne možemo izdvojiti jedan dio, jedan segment iz svoga vjerničkog života i prihvaćajući samo drugi, nego kako bismo uistinu bili u potpunosti Isusovi učenici, Isusovi vjernici, kako bismo u potpunosti razumjeli Isusovu poruku, potrebno je da razumijemo i njegovu riječ, a da tu njegovu riječ živimo kroz lomljenje kruha. Sada ćemo ispovjediti svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitno s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se u Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Mi smo radosni za Isusovim stolom, kao i učenici u Emausu. Molimo ga učeničkim srcem, govoreći zajedno: ispuni naša srca radošću Gospodine. Ispuni naša srca radošću Gospodine. Gospodine Isuse, Ti si danas u svojoj crkvi na svim stranama svijeta kao u Emausu. Podari svim članovima crkve učeničko srce iz Emausa. Molimo te. Ispuni naša srca radošću Gospodine. Gospodine Isuse, učenicima si protumačio što Sveto pismo piše o Tebi. Daj da svi članovi crkve truju s riječi Božjom i Tebe u njoj prepoznaju. Molimo te. Ispuni naša srca radošću Gospodine. Gospodine Isuse, učenicima u Emausu razlomio si kruh života i oni su Te tada prepoznali. Daj da se Tobom hranimo u svetoj misi i prepoznajemo Te Spasitelju. Molimo Te. Ispuni naša srca radošću Gospodine. Gospodine Isuse, i nama se primiče večer života kao u onom danu u Emausu. Navrati k nama i ostani uvijek s nama. Molimo te. Ispuni naša srca radošću Gospodine. Gospodine Isuse,
učenici iz Emausa navijestili su razmene radosti drugima. Daj da i mi navještamo radosnu vijest spasenja svim ljudima. Molimo te. Ispuni naša srca radošću, Gospodine. Hvala ti, Gospodine Isuse, za uskrsnu radost. Primi naše molitve i budi sa svima nama na životnom putu koji živiš i tražuješ u vijeke vjekova. Amen. Molimo da ova naša misa bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu svoju, na blagoslov Svetinja i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, darove svoje crkve, ti si uzrok tolikom veselju, daj da nam prijeđe u vječnu radost po Kristu, Gospodinu našemu. Amin. Gospodin s vama, I s Bogom tvojim, gore srca, imamo od Gospodina, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da Tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito osvećanije slavimo, kad je Krist žrtvovan naš vazmeni jaganjac. Po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla i vjernima se otvaraju rajske dveri, jer naša je smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš život uskrsnuo. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka.
sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna naše vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Kristoforom, sveukupnim svećenstvom i narodom. Spomeni se i naše braće i sestara koji uslušaju nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Hristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Sad se pomolimo kako nas je naš Gospodin naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdana daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji i ovazda sa svima vama. Pružimo mir i drugima, svima vama želim, evo, Hristov mir.
Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na Gospu Jagančinu. Gospodine, nisam dostan da uničeš otrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će dušu moju.
Pomolimo se. Pogledaj, Gospodine, svoj narod, ti si ga obnovio tajstvima vječnog života. Daj mu da dostigne slavu neraspadljivosti u uskrsnuću tijela, po Kristu Gospodinu našemu. Evo nekoliko obavijesti za ovaj naredni tjedan. Danas je 3. uskrsna nedjelja, 26. travnja. Sutra u ponedjeljak je Blažena Ozana Kotorska, u srijedu je Sveta Katarina Sijenska, u petak 1. svibnja je Sveti Josip Radnik, u subotu je Sveti Atanazije. U petak je 1. svibnja, započinjemo mjesec posvećen Majci Božjoj. To jest započinjemo svibanjske pobožnosti. U petak ćemo ovdje iz naše crkve imati prijenos Svete Krunice u 5 sati i 30 minuta, a Sveta Misa u 6 sati navečer. Ujedno je i prvi petak. Kroz ovaj tjedan misne nakane su sljedeće. Sutra u ponedjeljak je Sveta Misa za pokojnu Matiju Kuljanac. Utorak 28. travnja je za pokojnu Anku Svodinić i sve pokojne iz ove obitelji. U srijedu je Sveta Misa za sve pokojne u obitelji Krajcar i Maletić. U četvrtak za pokojnoga Antu Jozanović, Tomicu i Dragutina Špralja. U petak je za pokojnoga Ivana i Dragicu Begić i sve pokojni iz obitelji Begić i Kovač. I u subotu je Sveta Misa na nakanu. Evo to bi bilo raspored svetih misa kroz ovaj tjedan. Još jednom vas želim svima vama zahvaliti na vašoj potpori, na vašim molitvama, na vašim darovima i na svemu onome što činite ovdje za naš Hrvatski katolički centar u Kamberi. Od srca vam svima zahvaljujem. Sad ćemo primiti blagoslov. Gospodin s vama. Bog vas je otkupio smrću svoga jedinca, te postadoste djeca Božja. Neka vas obraduje svojim blagoslovom. Krist vam je dao puninu prave slobode. Nek vas učini dionicima vječne baštine. Po krštenju ste u njemu vjerom uskrsnuli. Živite svetim životom da ga jednom sretnete u vječnoj domovini. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazdan. Ostanite u miru. Aleluja, aleluja.